Poštovani gledalci, dobro večer. Ekskluzivno na Staru godinu u programu televizije Cazin putem video linka večeras po prvi put u programu uživo novo izabrani predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, gospodin Barack Obama. Gospodine Obama, dobro vam večer. Dobra vam noć, prijatelji. Gospodine predsjedniče, vi ste često putovali po svijetu. Gdje vam je bilo najljepše? Naravno i drago čuti, nego da se osvrnemo na predizbornu kampanju. Jeste li vjerovali da ćete biti izabrani za predsjednika? Ko bi rekao čuda da se dese? A kada ste saznali izborne rezultate, šta ste rekli? Ne mogu da na samom početku u izbornu trku ušla je vaša kolegica iz stranke Hillary Clinton. Šta ste joj tada rekli? Izađi mala, izađi mala. I ona je izašla, a vi ste sami ostali da se suočite sa vašim protukandidatem, republikancom Johnom McCainom. Kad ste ga prvi put vidjeli, šta ste ga upitali? Zašto su ti kose pobelele, druže? A šta je on rekao vama? Učini ga jedan pogrešan korak. No, vi niste nigdje pogriješili, nego ste odnijeli pobjedu. Šta mislite o njegovoj zamjenici Sari Palin? Prokleta je žena. No, da se vratimo još malo unazad. Vučete korijene iz Kenije. Sjećate li se svog djetinjstva? Lijepi dani mog djetinjstva, malo hleba, al gladan ne osta. A šta je sa vašom rodnom kućom? Stara kuća, stari krov, ja ne znam na šta sada liči to. Simpatično moram priznati, no vratimo se sada na izbore. Šta su birači tražili od vas? Laži, laži, laži me, ti me lažeš najbolje. Šta općenito mislite o politici? Sve je laž, samo pusta laž. Pa kako ostalom onda možete sve to i podnijeti? Napijem se, napijem se. Više nego zgodno. Skoro ste išli u posjetu aktualnom predsjedniku Georgeu Bushu. Kako ste se vi lično uklopili u Bijelu kuću? Crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet. Zanima me šta ste rekli tjelohraniteljima kada ste stigli pred ovali ured. Pustite me da ga vidim. A kada ste ugledali predsjedničku fotelju? Ti pripadaš samo meni, Sa aktualnim predsjednikom Georgeom Bushom, jeste li nešto i popili? Malo viski, malo Coca-Cola. Ovo, kako ste se onda osjećali ujutro? Kako boli me. Dobro, znam kako vam je. Kakve ste utiske ponijeli iz Bijele kuće? Kako mi nedostaješ. Gospodine Obama, malo imamo ili problema sa videolinkom ili nam je ovaj ekran malo zatamljen. Nekako ste mi tamni. Kako ste, otkad ste tako preplanuli? Znači, ipak nije do tehnike. U redu, ja vam se puno zahvaljujem, želim vam uspješan mandat, gospodine predsjedniče, i naravno, doviđenja. Doviđenja, društvo staro! Eto, poštovani gledalci, bio je to aktualni predsjednik, odnosno predsjednik koji će 20. januara postati aktualni predsjednik, Barack Obama. Hvala što ste bili s nama, ugodan večer u znanstvenog programa.